Pozdrav svima, evo otvaram jedno društvo, 2.4. prvi pregled kod njega, imao je 4 okvira legla, samo sam balkade odmaknuo, lijevo desno, znači širenje u gornju nastavku. Matica je ostala dalje biti gore, praktično mjesec dana, 1.5. znači Hahnemannova rešetka, matica u trećem, minus 2 legla plus 2 satne osnove. Lijepo se razvilo društvo tu. 8.5. sam ponovo uzeo 2 okvira legla, dao jednu satnu osnovu i jedan izgrađeni okvir. Sad ono izgleda u priliku ovako, malo sam podimio, potjerao ih. Pa ćemo vidjeti sada situaciju, samo da okrenem poklopac, da ne tropi se pčela. Evo, vide se tu satne osnove koje su davane. Pa idemo pogledati, znači to plodište je gore s maticom, 2 nastavka su ispod. Da vidimo kakva je sad situacija, ovih dana je malo kiša pokvarila situaciju, više su trošile nego donosile, ali da vidimo šta je sad tu unutra. Pauzirat ću dok izvučem jedan bočni okvir, da vidimo kakva je situacija i šta dalje raditi. Da li treba rasteretiti ovo plodište, ovo je satna koju sam zadnju dodao koliko vidim, pa ćemo pogledati i taj okvir baš. Znači, jedna satna, jedan izrađeni okvir su dodani. Izrađeni okviri su znači lanjski uglavnom koje dodajem. Isto lijepo sače. Tako da je praktično sad ovo plodište dobilo 4 ovogodišnja, 2 prošlogodišnja okvira. To je 6 okvira novih u plodištu. Evo, znači, bočni okvir uvijek nastojim držati bogat hranom. On je jedan izolator, jedna blokada i jedna sigurnost za zajednicu, ta hrana. Ali evo, kao što se može vidjeti, prvi do, znači drugi okvir, zamešan. Znači, to su oni izgrađeni okviri, plava oznaka, lanjski, dodani, zaleženi i sa ove strane. Tu bi izvjesno mogla biti i matica, sad lagano već. Na takvom okviru, tek zanešenom. Ali evo, odložit ćemo ga ovdje sa strane, u sanduk. Ovo je već kasno. Ovo su znači okviri zrelog legla, između kojih radim manipulaciju. Evo. Fino leglo, poklapaju. Maknut ćemo i njega na stalak, na kolica, da si napravimo prostora. Znači, tom manipulacijom, izgrađenim okvirima, dodavanjem satni, bez obzira što je matica u gornjem nastavku, ova je, čini mi se, krenula raditi matičnjake, ali koliko vidim, spremljaju ih za to da ih matica zanese. Znači, u pravo vrijeme ulazim ovdje. Da rasteretim to plodište. Evo, znači, izgrađeni okviri, mladi, zanešeni. Sa ove strane također. Prekrasno sače. Uspjele se one nešto tu doslovce oteti u ovome vremenu. Jer to nije bilo praktično 2 dana spojena bez neke hladnoće, kiše,
Evo vidim ovaj okvir poklopljen legla. Također okvir satna koja je dodana ove godine. Evo pogledajte kako to matice urade. Evo je. Bježi na matica, evo je. Ode sa druge strane. Negdje nas se sakrila. Evo je ovdje. Između letve. Odnijećemo i taj okvir s maticom tamo. Ili ga možemo jednostavno spustiti. Bilo bi dobro da ju uhvatim u klješta, jer planiram iz ovog plodišta rasteretiti, pa moram ju uloviti u klješta. Evo, riješili smo to, sad smo sigurni da matica neće biti znječena, neće negdje završiti gdje ne želimo ili stradati. Evo, još jedan okvir lijepog zrelog leru. Idemo dole satno što sam rekao da pogledamo koja je dana zadnja. Izgrađen je. Evo ovdje znači zrelo leglo koje izlazi, ima tu i truta. Morat ću dobro provjeriti još ove matičnjake da nije koji zaležen. Društvo je jako, matica je dobra. Ona šiba. Ono što volim kod matice kada držim gore, vrlo jedno, evo vidimo, snesla je ovdje. Ima nešto znači prenešenog meda. I za njih kao prvo mora biti. To je ono osnovno. Znači ono sad što ću tu napraviti, dva okvira zrelog legla ću izvaditi. Mogu negdje staviti to u trećem ili četvrtom nastavku. Kao pojačanje nekoj slabijoj zajednici. Mogu nakupiti sa pčelom takih okvira raditi nukleuse. Ali sam kasnije danas krenuo ovdje u preglede. Ali neke ta društva koja su malo snažnija moram češće kontrolirati. Evo bočni okvir, znači također je maknut i dodan kao izgrađeni okvir, ona se njega napunila. Znači ovo plodište sada ima one zalihe koja zajednica, koje zajednica treba. Ono što ću napraviti, izvadit ću dva okvira, daću dvije satne na gradnju. Ovdje sam već nakupio okvira koji su prilično napunjeni i diću ih kao treći nastavak na neko društvo. Evo, znači ima u njima nešto spremljeno. Rasterećujem tamo da ne bi došlo do blokiranja. Evo, počeno praktično već uklapati lagano. Znači taj nastavak će ići negdje gore kao treći ili četvrti, vidjet ću. Znači kad ga napunim iz nekoliko zajednica, njih rasteretim, a jednostavno to dignem kao jednu količinu meda i na taj način se može prilično sve zajednice sada dovesti u jednaku snagu. Pa idem to odraditi još da me ne uhvati noć. Evo, toliko za sada i pozdrav.